Zračna luka Split prezadovoljna turističkom sezonom. Grad Trogir dobio nagradu za najuspješniju destinaciju nautičkog turizma. Solin nastavlja s poticanjem turizma sakralne baštine. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav u vijestima televizije Jadran. Odlična turistička sezona za zračnu luku Split. Novi se rekordi očekuju već sljedeće godine. Evo što smo doznali na licu mjesta. Gospodine Bilas, odlična sezona iza nas, pa što nam kaže zračna luka Split? Ova godina je bila iznenađujuće dobra. Mi smo priželjkivali oporavak u ovoj godini u odnosu na prošle. Negdje 1 milijun putnika više nego prošle godine, negdje cirka 2,5 milijuna, a zasigurno sad će već pokazatelji govore da će to biti nešto preko 2,8 milijuna. Evo, ovaj završetak sezone zaista prolazi jako dobro. Rujan odličan, gotovo na razini referentne 2019. Ali kažem, evo, sačekajmo još i kraj listopada pa ćemo onda znati konačne rezultate. Jeste li ovakvu statistiku i očekivali? Nekako smo se nastali približiti rezultatima 2019. godine. Pa jesmo, ali ipak ovo nas je, pogotovo ovaj drugi dio sezone, nas je ugodno iznenadio. Kažem, mi smo tu negdje, ako smo 2019. imali 3,3 milijuna, ako sad imamo negdje 2,850 milijuna, to je sjajno i to je neki treći najbolji rezultat ikad u što se tiče prometa u zračnoj luci. O kojim linijama govorimo, koji su nam zapravo najčešći letovi gosti bili ove sezone? Pa ako gledamo po zemljama, to je da kako to su ova naša tradicionalna velika tržišta, znači njemačko, britansko, francusko, španjolsko, Skandinavija cijela, to su uobičajene naše destinacije, a po gradovima konkretno to je naravno, to je London, to je Pariz, to su sve ovi veliki hubovi, veliki centri. Prošle i ove godine imamo jako značajan rast recimo poljskog tržišta, Nizozemska isto tako jako, jako dobra, tako da možemo biti zadovoljni. Ukupno negdje 80 destinacija, cijela Europa je de facto povezana sa Splitom i regijom, tako da očekujemo da se to nastavi idućih godina. Evo, naravno nadamo se mi, ali s druge strane jesmo li infrastrukturom, kapacitetom spremni za nove rekorde? Mi jesmo što se tiče zračne luke Split, mi smo obnovili zračnu luku 19. godine i naši kapaciteti su tu, mi zasigurno možemo i do 5 milijuna putnika što se tiče sadašnjeg kapaciteta. Da kako osim kapaciteta valja voditi računa i o kvaliteti usluge koju pružamo. Naše kompanije, naši prvi korisnici, krajnji korisnik je da kako putnik, oni izražavaju zadovoljstvo i nadamo se da će to ostati u budućnosti tako. Naravno, uvijek imamo osjećaj da se natječemo s rezultatima zračne luke Zagreb, znači zračna luka Split s jedne strane i Zagreb s druge strane. A mi to tako ne gledamo, možda vi novinari volite tu kompeticiju, ali zaista nismo ni u kakvom duelu, ja bih rekao. Po ljeti smo mi najprometnija zračna luka i u ovom trenutku smo mi nešto iznad Zagreba po kumulativnom broju putnika od početka godine do danas, ali do kraja godine Zagreb ima sasvim drugačiju strukturu putnika, oni imaju uravnoteženu tu prometnu potražnju manje više tijekom cijele godine i to je ono gdje će oni sad nas, nazovimo to, prestići i ja se nadam da neće biti predaleko od nas. Mijenjaju li se trendovi ili su oni ustaljeni da se zapravo najčešće bira putovanje zrakoplovom? Pa ta praksa već traje neko vrijeme, odnosno ja bih rekao pojavom low cost prijevoznika gdje ljudi imaju pravo izbora da li mrežni, da li charter, da li low cost. To su sve opcije koje stoje putniku na raspolaganju i u datom trenutku zaista bilo koja od tih opcija zapravo najbolje odgovara potrebama tih naših gostiju. Izbor je tu, putnici su stekli naviku, ono što je dobro da se povratilo povjerenje nakon COVID-a i da, evo, sa veseljem očekujemo iduće sezone. Sam povratak nakon pandemije, nakon onih svih slika koje smo znali ovdje vidjeti, prazni prostor zračne luke Split, koliko je sam taj povratak bio otežan? Pa, povratak je bio, ja bih rekao, čak poprilično teži nego što se očekivalo, pogotovo u europskim velikim hubovima. Ja bih rekao da te kompanije i same zračne luke po Europi nisu dobro
pripremile taj povratak, odnosno iznenadilo ih je koliko je ta prometna potražnja jako brzo narasla. Osjećao se manjak ljudi u kompanijama, osjećao se manjak ljudi na tim aerodromima, imali smo kašnjenja prtljage. Mi smo na sreću to jako dobro napravili jer mi smo sezonska zračna luka i naš taj ciklus ljeto-zima je već ustaljen i znamo kako postupati u tim okolnostima. S naše strane mi smo zaista učinili sve da olakšamo i ublažimo posljedice tih poteškoća koje su bile zapravo na drugoj strani. Što se tiče cijena, reakcije, hoće li biti kakvih promjena u buduće? Mi držimo se neke politike dosta konzervativno, ne mijenjamo cijene lako, dapače mi još imamo podosta tih poticaja, incentiva koje smo dali kompanijama za vrijeme COVID-a za što brže povratak prometa. I naravno, zadnja informacija, grad Trogir dobio priznanje od Hrvatske turističke zajednice za top nautičku destinaciju ove godine. Vjerujem zapravo i da Zračna luka Split s oduševljenjem gledao ovo priznanje, ovu nagradu. Pa zasigurno čestitke našim Trogiranima, mi smo nedjeljiva zajednica i nadam se da smo i mi dijelom svojom uslugom i svojim, ja bih rekao i ponašanjem, doprinijeli tom uspjehu. Zaista lijepo priznanje i dakako nautički turizam kao jedan bitan segment turizma će i dalje rasti i nadamo se da ćemo mi pomoći u tom pravcu. I za sam kraj, svjetlo se gleda i u sljedeću već sezonu. Već su pripreme, ja bih rekao, daleko odmakle. Mi smo zračna luka koja koordinira svoje redove letenja i znači najave koje tek slijede iza nove godine, mi ih već sad imamo i zaista možemo sa radošću se veseliti toj sljedećoj sezoni. Nadamo se da će biti najmanje jednako dobro, ako ne i bolje. Hvala na razgovor. Hvala vama. Grad Trogir dobio je nagradu Hrvatske turističke zajednice za najuspješniju destinaciju nautičkog turizma. O velikom priznanju saznajte u nastavku. Na svečanosti povodom Dana hrvatskog turizma održano je četvrtak u Šibeniku u organizaciji Ministarstva turizma i Hrvatske turističke zajednice. Gradu Trogiru dodijeljeno je priznanje za najbolju destinaciju nautičkog turizma. Prva je ovo nagrada u ovoj kategoriji za Trogir. Veliko je ovo priznanje za naš grad, turizam i prvenstveno ljude koji su ugradili svoj trud. Kada znamo da je nautički turizam jedna od najjačih turističkih grana i kolika nam je konkurencija diljem obale, značaj je još i veći. Ovo je najbolja poruka i potvrda da je Trogir vrhunska destinacija, pogotovo za nautičare za koje znamo da su gosti sa specifičnim zahtjevima i visokim kriterijima. Odličan kraj sezone, poručuje gradonačelnik Ante Bilić. Za najuspješniju destinaciju u kategoriji nautičkog turizma iz Splitsko-dalmatinske županije natjecale su se čak 4 destinacije i to Trogir, Kaštela, Vis i Milna, a u finalu su se našli Trogir, Rab i Milna. Izbor pobjednika provelo je tročlano povjerenstvo sastavljeno od predstavnika Ministarstva turizma i sporta i Hrvatske turističke zajednice, koje je ocjenjivalo destinacije obilaskom i provjerom svih usluga koje nude. U velikoj konkurenciji prevaga je otišla na stranu trogirskih nautičkih luka, koje su do 1. listopada ove godine imale promet od 49.000 dolazaka i 340.000 noćenja. Turistička zajednica grada Trogira kroz svoje aktivnosti u proteklom periodu polagala veliku važnost na nautički turizam kao jedan od ključnih prioriteta. Direktor turističke zajednice grada Trogira Marin Piveta naglašava, razvijena nautička infrastruktura i savršena geografska pozicija strateške su prednosti koje naš grad pozicioniraju na vrh ljestvice najuspješnije destinacije nautičkog turizma. Turistička zajednica grada Solina u partnerstvu s gradskom knjižnicom Solin i župom Gospe od Otoka u listopadu Marijanskom mjesecu organizira niz događanja. Ovoga listopada grad Solin predstavlja svoju bogatu sakralnu baštinu obilježavajući Marijansko događanje pod nazivom Stopama majke, sloganom Uz tebe majko svaki naš korak lakši. Nešto više o nadolazećim događajima reći će nam direktorica turističke zajednice grada Solina.
Pa evo, nakon što smo uspješno završili Međunarodni festival karikatura 17. po redu, nastavljamo sa listopadskim događanjima. Dakle, riječ je o mjesecu koji je posvećen Djevici Mariji, tako da smo odlučili u suradnji sa Župom Gospod Otoka i sa našom gradskom knjižnicom Solin organizirati vjersku manifestaciju Stopama Majke na način da prezentiramo našu sakralnu baštinu, našu dakle, vjersku baštinu i da potaknemo naravno posjetitelje na molitvu. Započeli smo izletom tragovima salonitanskih mučenika gdje smo prezentirali priču našim mučenicima s ciljem da se podsjetimo koliko je Salona doista važna za začetke kršćanstva, istaknula je direktorica Jelena Stupalo. Sad na nas 14.10. očekuje u jutarnjim satima 11 sati u gradskoj knjižnici Solin Bajkaonica koju će izvesti Andrijana Vicković. Popodne nas očekuje 19 sati predavanja za djecu, za mlade u biti i obitelji u našoj bazilici Svete obitelji. Dakle, biti će zaista zanimljivo uz nastup našeg Papa Benda. Nakon toga 15.10. imamo zanimljiv izlet stopama, odnosno stazom Gospe Sinjske, gdje idemo iz Solina u Ramu i na povratku ćemo posjetiti i svetište u Sinju. Dakle, riječ je o projektu koji je već dugi niz godina aktualan i koji smo mi uključeni kao turistička zajednica. Osim, za taj izlet naravno je potrebno se prijaviti u turističku zajednicu do popunjenja mjesta putem našeg maila tz.solin-info.com i završiti ćemo sa duhovnim događanjem. Točan datum ćemo na vrijeme obavijestiti sve naše zainteresirane posjetitelje. Osim marijanskog događanja, najavila je projekt upravljanja kvalitete destinacije kroz koji će se provesti edukacija za lokalno stanovništvo. Riječ je o edukaciji za iznajmljivače 14. i 15. listopada gdje se svi zainteresirani iznajmljivači mogu prijaviti do ove srijede 12. listopada. Naravno, na sve one teme koje njih mogu zanimati u smislu prodaje njihovih kapaciteta i svih administrativnih poslova. Potom imamo 28. do 30.10. i 5. i 6. 11. jednu uistinu zanimljivu edukaciju za certificiranog interpretatora baštine koju ćemo provesti sa svim zainteresiranim vodičima, kustosima, dakle uskoro će biti objavljen javni poziv. Ono što me posebno veseli kroz taj projekt koji smo dobili sredstva je da radimo kampanju Ja sam prijatelj Salone jer želimo potaknuti očuvanje naše kulturne baštine, dakle osvijestiti važnost zaštite našeg kulturnog identiteta, tako da kroz taj projekt radimo akcije čišćenja Salone gdje uključimo i osnovne škole, vrtiće, naše udruge i ono što je benefit zapravo individualaca i svih onih udruga i odnosno individualaca koji se uključuju u te akcije čišćenja, ne samo ove godine nego ćemo to raditi kontinuirano, je da oni dobiju člansku iskaznicu kao prijatelji Salone i na osnovu toga stvaraju pogodnosti kod naših sponzora. Opet je to lokalna zajednica. Dakle, napravili smo jedan krug dobrote, ja bih rekla, za Salonu. Osim toga, sve naše škole koje se uključuju će imati isto tako svoj status prijatelja Salone. I kroz to smo naravno tiskali i brošuru koja ima za cilj potaknuti ljude na promišljanje o tome zašto je važno štititi baštinu, kako štitimo baštinu, što mi imamo toga da štitimo tu baštinu. Tako da taj projekt ne bi bio moguć realizirati da nije našeg i grada Solina i Arheološkog muzeja, svih naših partnera, sponzora i svih ljudi dobre volje koji su se odazvali našim akcijama čišćenja. Jedan od niza događaja je i edukacija kako štititi baštinu i kako se uključiti u turistički razvoj Solina, koja će se održati 22.10. Sve javne pozive će biti na vrijeme objavljeni. Nas uistinu veseli da imamo priliku sa svim našim partnerima, upravo s obzirom da je nama najveći fort Salona, to je naš najveći resurs, naš najbitniji ključni turistički proizvod je arheološki turizam, da imamo priliku razvijati takve projekte i nakon toga naravno 11. mjesecu nastavljamo s Međunarodnim festivalom turističkog filma, a u 12. vjerujem sa adventskim događajem. Zadovoljstvo nam je pozvati sve naše sugrađane, drage goste grada Solina, da nam se putem naših manifestacija pridruže u što većem broju. A kako je ulaz besplatan, potrebno je samo malo dobre volje. Poručila nam je za kraj. Osnovna škola Kraljice Jelene proslavila je svoj dan. Donosimo dijelić atmosfere iz Zatrija škole. Osnovna škola Kraljice Jelene u Solinu svečano je proslavila svoj 16. rođendan. Ravnateljica Vesolinske škole podijelila je s nama kako je ona doživjela današnju proslavu.
Pa za svakog ravnatelja dan škole, rođena svoje škole je ono puno srca i radosti, ali ova godina nam je posebno jer nakon 2 godine, znamo zbog čega, COVID-a, pandemije, otvaramo ponovo scenu našim učenicima i uživat ćemo u dječjem stvaralaštvu u pjesmi, plesu i recitacijama. Pošto nam je na početku školske godine nama dan škole, užurbano smo radili na sve ono što nova školska godina nosi, a i evo i priredbu. Bilo je jako puno točaka i bilo nam je jako teško izdvojiti neke koje su bolje od onih malo lošije uvježbani. Tako da se nadam da sve ove sljedeće godine ćemo imati još većeg i većeg zamaha u priređivanju ovakvih priredbi, ne samo dana škole, nego sve ono što jedna škola nosi. Istaknula je kako je upravo ova solinska škola posebna iz više razloga. Pa ova solinska škola ima zvučno ime Kraljica Jelena. Svi znamo u Solinu što nam Kraljica Jelena donosi i koje nam je ostavštinu ostavila. Mi smo evo samim tim velika brojčana škola, najveća u Solinu. Imamo 985 učenika i ono što moram naglasiti, ove godine imamo 47 razrednih odjela. Ono što već pričamo godinama da smo u kontinuitetu deficitarni s prostorom, još uvijek je problem prostor. Ali evo, tim ljudi koji rade, učitelji, svi djelatnici naše škole, zajedno se borimo i da se taj nedostatak deficita prostora ne vidi. Ove godine je nešto manje upisanih prvašića u odnosu na prošlu, kaže ravnateljica. Ove godine imamo nešto manji broj upisanih prvašića, ali ne zbog toga što nema djece, nego što su djeca otišla prema cjelodnevnim boravcima, kako Solina, tako i grada Splita. I mislim, kad nas oni svi vrate u 4. razredu, opet će nam razredi sadašnjih 1. razreda biti puni onako kako smo inače puni, znači po 20-23 učenika u razred. I gradonačelnik Solina prisustvovao je današnjoj proslavi. Zahvaljujem se ravnateljici, poštovana ravnateljice, poštovani i dragi učitelji, nastavnici, poštovani i dragi roditelji, dragi učenici. Naravno, prije svega čestitajući dan škole, želim na početku i ja čestitati svima onima koji su evo danas prigodom dana škole stekli zvanje mentora i savjetnika. Još jedan put iskrene čestitke svima, zaslužili ste to vašim radom. Ja sam siguran, a najbolja potvrda, pored svih ovih nagrada i priznanja koje ste ovdje dobili i najveća satisfakcija je aplauz koji ste dobili od učenika i svojih kolega, iako po vašem izgledu vi još uvijek niste za mirovinu, evo ja vam želim ipak da vam ovom tjednu, kada slavimo ovaj veliki dan za našu školu, za osnovnu školu Kraljice Jelene, obilježavamo još nekoliko vrlo važnih dana i vrlo važnih datuma. Prvi je dan učitelja koji smo proslavili prije 2 dana, obilježili prije 2 dana u srijedu. Zato koristim priliku na početku čestitati svim učiteljima vaš dan, dan učitelja. Od srca vam čestitam. Jer učitelji su prvi, to svi znamo, koji na neki način udaraju temelj stjecanja novog znanja našoj djeci, učenicima. Oni su zapravo i prvi koji u onom početku prvih razreda su na dispoziciji djeci u ne baš laganim trenucima, kada pored njihovih roditelja i tog znanja koje prenose daju nešto puno više, daju cijelog sebe. Zato još jedan put iskrene čestitke i hvala vam na tome, dragi učitelji. Za budućnost naše škole najvažniji je dobar tim, složan u zajedničkim ciljevima odgoja i obrazovanja, kako bi stvarao jedno ozračje gdje su nam djeca sretna i zdrava, ali i gdje se poštuje različitost djece. Poručila je za kraj ravnateljica Vesna Ružić. Obilježena je 31. obljetnica 126. brigade Hrvatske vojske. Tim su povodom položeni vijenci i zapaljene svijeće za poginule i umrle pripadnike ove postrojbe, a u crkvi Čudotvorne Gospe Sinjske služena je sveta misa. Kod spomen obilježja poginulih hrvatskim braniteljima u parku ispred gradske uprave brojne su izaslanstva odala počast poginulim hrvatskim vitezovima. Izaslanstvo udruge brigade Slavljenice je predvodio umirovljeni general Hrvatske vojske i prvi ratni zapovjednik Sinjske brigade Veselko Gabričević. Svakako da sam danas sretan, danas je veliki dan za sve branitelje 126. brigade, za sve Cetinjane i za sve ljude ovoga kraja. Prije 31 godinu nije bio ovako osmijeh na mom licu. Naime,
tada je Sinj teško granatiran, neprijatelj je bio nadomak Sinja, bili su na Alebića kuli, zauzeli su Peruću i bilo je vrlo, vrlo teško. Branitelji su pružali otpor, do tada je bilo već puno žrtava, mi smo se organizirali, međutim treba istaknuti da je bilo vrlo malo naoružanja i opreme, a veliki broj dragovoljaca javljao se u brigadu, mnogi su ostali bez oružja, mnogi nisu mogli stupiti u postrojbe brigade, a ljudi su itekako željeli. Bilo je vrijeme kada nam je bilo teško, ali s druge strane bili smo vrlo ponosni, bili smo odlučni, znali smo da ćemo obraniti i osloboditi i našu Cetinsku krajinu i cijelu Republiku Hrvatsku. Znali smo zašto se borimo. Naš cilj je bio zaista stvoriti neovisnu državu Hrvatsku. Potom su vijenac položili i svijeću zapalili delegacije obitelji i roditelja poginulih hrvatskih branitelja Sinja i Cetinskog kraja. Sinjski gradonačelnik u ime Splitsko-dalmatinske županije Damir Gabrić, gradonačelnici Trilja i Vrlike, te na koncu delegacija Sinjskog HDZ-a. Doista sam ponosan, imao sam tu čast i u ratu da često s njima mijenjamo položaje, da skupa sudjelujemo u borbenim akcijama i zato jednostavno srca čestitam svim pripadnicima 126. brigade, svim žiteljima Cetinske krajine, jer doista imaju na što biti ponosni i doista mogu biti ponosni na svoju 126. brigadu. Ona je bila u najbitnijim operacijama, ključnim operacijama, je bila ključna postrojba rame uz rame 4. gardijskoj brigadi i svim ostalim brigadama, tako da je 126. brigada jedan od najvećih postrojbi i najveći trag je ostalo u Domovinskom ratu, kako u napadnim operacijama, tako i obrambenim operacijama, i ne samo na području Hrvatske, nego i Bosne i Hercegovine. I lijepo ste rekli, nije samo dovoljno izgovoriti 126. treba je živjeti. Tako, 126. brigadu treba živjeti, ulogu, njenu žrtvu, njenu naravno poglavito krvarinu koju su dali naši za naši suborci za samostalnu Republiku Hrvatsku i mi ne smijemo stati borce dalje za pravednost i prosperitet Hrvatske države. Molitvu odrešenja za duše poginulih i umrlih ratnika je molio sinjski župnik fra Antonio Mravak. Program je nastavljen davanjem počasti kod biste prvog hrvatskog predsjednika i vrhovnika doktora Franje Tuđmana na istoimenom trgu u Sinju. Svečanost je okončan svetom misom u crkvi Čudotvorne Gospe Sinjske, a služio je gvardijan fra Marinko Vukman. Veliki je ovo dan za sve nas Sinjane, Cetinjane. Zahvaljujući najhrabrijim sinovima živimo u našoj slobodnoj, samostalnoj i nezavisnoj državi, istaknuo je među ostalim sinjski gvardijan. I ponosom obilježavate na 31. obljetnicu osnutka ove brigade Hrvatske vojske. Zahvaljujemo svim pripadnicima ove brigade za hrabrost i za sve dobro koje su učinili u obrani života, slobode svoga hrvatskog naroda i domovine i svakoga čovjeka. Neka im Gospodin Bog više kruko uradi svojim blagoslovom. Istovremeno molimo Božjemilo srce da njima i svakom od nas zajedno s njima oprosti svaku slabost, nasilje i nepravda kojih je bilo. Posebice pak molimo za pripadnike ove brigade koji su poginuli u borbama i umrli kroz ovo vrijeme poslije rata. Neka svima njima dobro i Bog oprosti sve slabosti, a za sva njihova dobra djela neka im po svom beskrajnom milosrđu udijeli nagradu svoje vječne blizine. Njihovim ožalošćenim majkama i očevima, suprugama, djeci, braći, sestrama i prijateljima, neka udjeli zdravu, nadu, vjeri da će se ponovno susresti nakon posluća. U Sinju se organizira festival bajki. Izvještaj donosi kolegica Dijana. Udruga Crma iz Sinja i društvo Waldorf pedagogije iz Splita u suradnji sa Waldorfskim dječjim vrtićima Iskrica i Duga iz Splita i ove godine organiziraju festival bajki 4. Febast koji će se održati ovoga vikenda od 7. do 9. listopada u Sinju i Splitu. Glavna gošća festivala je Srebrenka Peregrin, objavljivana spisateljica bajki i spektakularne fikcije, jedna od najpoznatijih hrvatskih pripovjedašica, voditeljica radionica pripovjedanja, profesorica engleskog jezika i prevoditeljica najviše sa SF žanra. Program u Sinju održat će se u dva dana, petak 7. listopada i subotu 8. listopada i to na tri lokacije, u Galeriji Galiotović, Gradskom kinu Sinj i Gradskoj knjižnici Sinj. Prvog dana festivala
Od 13.30 do 16.30 sati u Galeriji Galiotović održat će se edukativna radionica pod nazivom Terapijsko pripovjedanje, koja je namijenjena učiteljima, roditeljima i pripovjedačima, kao i onima koji će to tek postati. Istoga dana u gradskom kinu od 16.15 sati do 16.45 minuta održat će se radionica izrade lutaka od vune za djecu i odrasle, a otvaranje 4. februara najavljeno je u 17 sati. Nakon otvaranja, dječja sekcija Sinjskog pučkog kazališta izvješće predstavu Ježeva kućica 2 Ljubice Babac. U 17 sati i 30 minuta najavljen je program pod nazivom Bajke i bajkarice, junakinje i junaci našeg doba, kojeg će voditi Srebrenka Peregrin, u okviru kojeg će promovirati i knjigu Bajkarice i bajkari. U subotu 8. listopada od 10 do 11 sati u gradskoj knjižnici Sinj održat će se interaktivna radionica za djecu Vilinska pričionica, u kojoj će igre i priče za djecu predstaviti Sela Turudić, valdorfska odgajateljica i pripovjedačica iz Trogira, nakon koje će se valdorfski dječji vrtić Iskrica iz Splita predstaviti lutkarskom predstavom Postolar i patuljci. Nadamo se da ćete nas posjetiti. A više o svemu ovome kazala nam je Snježanka Jadrijević, predsjednica udruge Srma. Četvrti festival bajki održat će se u Sinju i Splitu kao i svi festivali do sada. Raduje nas što će nam ove godine glavna gošća biti gospođa Srebrenka Peregrin, isto poznata hrvatska pripovjedačica bajki i priča, inače i koautorica lijepih knjiga Bajkarice i bajkari s pričama iz cijeloga svijeta o hrabroj djeci, djevojčicama i dječacima koji su nešto važno napravili u svom životu. Ona će u Sinju pripovijedati priče u gradskom kinu nakon izvedbe prekrasne predstave Ježeva kućica Sinjskog pučkog kazališta, čiji je redatelj ove godine dobio županijsku nagradu za svoj rad, a predstava je dobila nagradu za scenografiju i vjerujemo da će gradsko kino Sinj danas biti duplo puno. Sutra Srebrenka Peregrin drži u Splitu edukativnu radionicu o terapijskom pripovjedanju, nakon čega će također predstaviti svoje knjige i napraviti jedan program pripovjedanja raznih priča iz cijeloga svijeta. Uz Srebrenku Peregrin sutra imamo i jedan zanimljivi seminar suvremenog plesa i duhovne znanosti antropozofije koju će držati valdorski učitelj i euritmista iz Zagreba, gospodin Alen Guca, koji će nakon toga napraviti jedan svoj nastup euritmijski na stihove Rudolfa Steinera, Johana Wolfganga von Goethea i jedan glazbeni recital. A nakon svega toga, završetak sutrašnjeg dana festivala u Splitu bit će sa njegovim izlaganjem o važnosti blagdana Miholja u današnjem životu djece i odraslih. U Sinju će sutra ujutro biti Vilinska pričaonica koju će voditi Sela Turudić, valdorska učiteljica koja će se igrati s djecom i pričati im priče. A iza toga ćemo imati lutkarsku predstavu za djecu na temu bajke braće Grimm, Postolari i patuljci, koju će izvesti odgajateljice iz valdorskog dječjeg vrtića Iskrica. Sve će se to odvijati u Sinjskoj gradskoj knjižnici. Ugašen je požar koji je buknuo sinoć u prizemnoj kući u Velebijskoj ulici u Splitu. Izašla su dva vatrogasna vozila, a vatrogase dočekao otežan pristup kući. Radilo se o napuštenom objektu. Nastala je velika materijalna šteta, no nije bilo prijetnje za obližnje objekte. Poštovani gledatelji, toliko u današnjim vijestima. Hvala na pozornosti i lijep pozdrav. Danas pretežno sunčano, osobito na istoku i u Dalmaciji uz umjerenu na oblaku. Tijekom dana izmjerene su sljedeće temperature: Split 25, Kaštela 26, Metković 28, Makarska 25, Omiš 26, Hvar 22, Supetar 26,
Vis 21, Trogir 24, Sinj 27, Vrgorac 24, Zagreb 22. Sutra djelomice sunčano i uglavnom suho, ujutro mjestimice magla. Prognoza za sljedeća tri dana. Na kopnu djelomice sunčano, povremeno uz promjenjivu na oblaku. U noći sa subote na nedjelju prolazno će biti više oblaka, mjestimice i malo kiše. Očekivane temperature zraka. U subotu jutarnja 16, dnevna 23. U nedjelju jutarnja 16, dnevna 24. A u ponedjeljak jutarnja 16, dok će dnevna biti 24 stupnje. Prognoza za sljedećih 7 dana. Vjetar uglavnom slab, na Jadranu bura, podnove lebita i jaka s olujnim udarima. Temperatura zraka na moru bez znatnije promjene, danju na kopnu malo manje toplo. Nogometaši Hajduka odrađuju završne pripreme za utakmicu s Varaždinom, koja je na rasporedu subotu s početkom u 19:05 na Poljudu. U tjednu nakon pobjede protiv Rijeke na Rujevici, bijeli su trenirali na pomoćnom terenu poljudskog stadiona. A bio je to zapravo prvi pravi radni tjedan novog stručnog stožera i većeg dijela momčadi, stoji na službenoj stranici HNK Hajduk.